Podizanje voćnih zasada možemo vršiti u rano proleće, tokom jeseni, ali i zime, zavisno od agroklimatskih uslova. Za naše područje važi pravilo da najbolje rezultate daje jesenja sadnja. O agrotehničkim merama, ali i brojnim faktorima koji utiču na uspehu u podizanju voćnih zasada, razgovaramo sa stručnjakom za ovu oblast, gospodinom Zoranom Keserovićem, profesorom Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Profesor Kiserović, poznato je da se voće sad i u jeseni i u proleće, međutim za jesenju sadnju se uh, kaže da je daleko bolja od prolećne sadnje. Zbog čega je to tako? Postoji jesenja i prolećna sadnja, ali također se voćke mogu saditi u toku zime ukoliko vremenske uslovi dozvole, ukoliko temperature nisu ispod nula stepeni. Velike su prednosti jesenja sadnje, ali ukoliko se koriste sadnice bez preverenih grančica, zašto je li je prijem daleko bolji, korijenov sistem je aktivan i u toku zime i takve sadnice imaju kraći period mladalačke nerodnosti, brze prorode i brže stupaju u period pune rodnosti. Ali kada su u pitanju knip sadnice koje se u posljednje vreme dosta koriste, ne samo kod jabučasti nego i koštića i voćnih vrsta, dosta je veliki rizik jesenja sadnja jer nikada ne znamo kakve će biti temperature u toku zime. Imali smo prošle godine u Subotičko-Horgoškoj regiji gdje su temperature bile ispod minus 24 ili 2012. godine kad su temperature bile minus 29. U tom slučaju dolazi do izmrzavanja srži i naravno do propadanja sadnica, a ukoliko se niske temperature pojave na početku vegetacije, vegetacije, onda dolazi do izbrzavanja, odnosno uništavanja kambijuma i to direktno utiče na sušenje samih biljaka. Tako da sve zavisi od kvaliteta sadnice, ali ukoliko su znači bespredni grančica, bolje jesenja sadnje. Dakle, svako treba pratiti i meteorološki osnovi kakvi će biti. I dalje je nemali broj proizvođača nepravilno postupa sa sadnicama od vađenja do sađenja. Zašto je važno pravilno izvesti taj posla? Prvo imamo veliki problema kod proizvođača sadnog materijala koji prerano urade defolijaciju samih sadnica. Takve sadnice ne i ukoliko se takve sadnice posade, a pojave se ovako niske temperature, ona dolazi do velike štete. Na nekoliko plantaža imali smo to u posljednje dve, tri godine da je došlo do značajnijeg izmrzavanja celi biljaka. Jedan od razloga je bio što nisu sadnice dobro pripremljene i što nisu izvađenje. Drugo prilikom sadnje, te sadnice se moraju znači držati u vodi i prilikom raznošenja samih sadnica isto se moraju uh, držati u vodi, može da se stavi u prikolicu folija, da se znači napuni vodom i tu da se drže sadnice ili da sudu uh, plastične kace u koje se stavlja voda, vade se te sadnice i onda se vrši sadnja. Uh, dosta proizvođača znači rasporedi te sadnice po površini, uh, to je jako opasno u onim regionima dolazi do pojave severozapadnog i uvistočnog vetra gdje dolazi do isušivanja sadnica i onda dolazi do velikih problema. Također se u posljednje vreme javio i problem prilikom čuvanja u hladnjačama. Moraju proizvođači znati da ukoliko su u tim hladnjačama čuvani plodovi jabuke, da najmanje mjesec dana moraju ostaviti otvorene komore da bi mogli da stave tu same sadnice da li jabuke, kruške ili nekih drugih voćnih vrsta. To su veoma bitne stvari prilikom znači, sadnje i ono što je važno, sistem mora biti unapred instaliran ili ako nije, mora se obavezno svaka sadnica zaliti 25 do 30 litara vode kako bi se slegla zemlja i istisnuo vazduh iz zemlje. Da li bismo mogli sada da nekako ljudima približimo uh, kompletan posao kad je jesenje sadnje u pitanju? Uh, odlučili smo se dakle za tip voćnjaka koji želimo. Da li će to biti amaterski, homogeni mešoviti ili uh, Šta je prva stvar? koju moramo da učinimo? Pa prva je stvar da li je to komercijalni zasad ili amaterski. Ukoliko se radi o savremnim komercijalnim zasadima, veoma je važno prilagoditi odgovarajuću voćnu vrstu za te agrokološke uslove i zabrati odgovarajuću podlogu. Ako se tu pogreši, onda su kasnije štete jako velike. Ako se radi o amaterskim zasadima, malim na okućicama, onda treba birati voćne vrste i sorte koje su otpornije na važnije produkovače bolesti i štetočine. Ja sam imao jednu ideju, na svim okućnicama u Srbiji, manastirskim imanjima, se zapravo zasade te otporne sorte različitih voćnih vrsta koje imamo i kod nas, jako dosta autoktoni sorti kao što je budimka, kožara, kolačara ili imamo recimo kod kruške također ječmenka, pšeničarka, vinogradsku bresku koja je jako otporna, jezgraste voćne vrste koje pokazuju veliku otpornost. Ali prvo što mora da se uradi u komercijalnim zasadima jeste da se obiđe lokalitet i da se vidi lokalitet. Zna se da su neke voćne vrste, jako osjetljive na pojavu niskih temperatura. Evo imamo u Vojvodini pogrešan izbor nekih očitih vrsta u ravnici. To je, je Breskva i Kajsija koja je u posljednjih deset godina jedno 5-6 puta je izmrzla i to nisu lokaliteti za ravničarske delove. Također imamo izbor maline u Vojvodini koja nije pre svega voćna vrsta koja može da se gaji ovde, uzeto visokih temperatura zbog pojave ožegotina koje su u posljednje vreme zbog klimatskih problema sve evidentnije. Kada se izabere teren, onda se uradi analiza zemljišta posle analize zemljišta daje se preporuka za agromelitino džubrenje i bez obzira da li se radi o jagodastim, koštičevim ili jabučasnim voćnim vrstama, mora se uraditi podrivanje od 50 do 80 cm. Ako se radi podrivanje, mora se uraditi i uzuži popreko. Kasnije se znači zaorava o, o, znači, mineralna džubriva i stajnjak na dubinu 30 do 35 cm. Kada se sve to pripremi, a, mora se obezbediti voda pogotovo u savremi intenzivnim zasadima gdje se koriste knjip sadnice, kompletno se mora postaviti sistem protiv mreža. Vidimo u uredbi ima problema, recimo i u pokrajinskoj i republičkoj, da prosto uredbe kasne za protiv sisteme, da prvo proizvođači uzmu posade, voćke, pa čekaju. To je vrlo opasno, jer ako se jave vremenske nepogode, onda može doći do velikih problema kada je u pitanju ostanak tih sadnica na tom mestu. Veoma je važan izbor podloge za odgovarajuće agroekološke uslove, tamo gdje je PH evo, recimo visok, izuzetno u Vojvodini ne može ići podloga za Krušku i Dunju da to bude Dunja ili tamo u Vojvodini gdje je PH visok ne može ići divlja trešnja nego će ići magriva, a tamo gdje su kiselija zemljišta u centralnoj Srbiji ide se znači, sa divljom trešnjom. I s obzirom da je velika konkurencija na tržištu i da se sve više zasada podiže evo, u Rusiji, zatim i u Maroku, veoma je važno osmisliti samu strukturu sortimenta kako bi mi imali šanse na tom tržištu i dalje da prodajemo naše plodove. Koliko ljudi tu greše prilikom podizanja voćnih zasada, pogotovo u ovom jesenjem periodu, koliko konsultuju struku? Jer sve ovo što ste vi sada nabrojali, neki često umeju i da prenebregnu, pa budu uporni i onda dolazi i do izmrzavanja, i do propadanja, i do koje čega. Moram priznati da je mali broj takvih, recimo, koji ne konsultuju struku, bez obzira da se radi o 1 hektar ili 30 hektara, obavezno pre podizanja zasada, oni dođu, znači, po informacije i kada je u pitanju struktura, sortimenta i tehnologija, to se dosta promijenilo u odnosu na raniji period, a ima i oni koji podižu zasade na osnovu onoga što su videli, a nije to to. Znači, ovdje mala greška načinjena u proizvodnji kasnije ostaje velike posljedice. Svjedoci smo vremenskih uslova koji vladaju tokom čitave ove godine i o kišnim periodima tokom leta i o ovakvoj zimi kakvoj svedočimo. Koliko će to uticati na, na jesenju sadnju? U posljednjih deset godina imamo pojavu znači da je došlo do klimatskih promjena. Da u trećoj dekadi januara meseca imamo visoke temperature ili čak ove godine smo imali da u početkom druge dekade januara da smo imali izuzetno visoke temperature. Kasnije, onda je došlo do ubrzanog procesa organogeneze kod voćaka i kasnije se pojave niske temperature koje nanose velike štete. Mi smo ove godine imali niske temperature negdje krajem februara i početkom marta, čak minus 24, minus 25. Te temperature su iznosili u Subočko-Horoškom regionu i uticale su na izmrzavanje mnogih voćnih vrsta generativnih pupoljaka, pogotovo kod Bresve Kajsije pa čak i kod Trešnje. Kasnije smo imali doka veliki kišni period, ali šta, ono što će ostaviti posljedice na 2019. godinu, to je da mnogi proizvođači se nisu snašli kada je u pitanju zaštita, pogotovo zaštita od grinja, tako da smo imali veliku defolijaciju, opadanje listova i onda u tom slučaju dolazi do poremeća između odnosa azota i ugljenih hidrata, tako da u istoj godini imamo ubrzano obrazovanje cvetnih začetaka i evo na mnogim lokalitetima imali smo retrovegetaciju, čak i cvetanje i to će se odraziti sigurno na prinosu 2020. 19. godini takvu pojavu smo imali kod šljive, uobičajen kod šljive i nešto malo kod kajse i drugih voćnih vrsta. Vratimo se sada na, na agrotehničke mere. E, govorili smo o pripremi zemljišta. E, kada govorimo o đubrenju, e, često se govori da je najidea, da bi najidealnije bilo da se koristi pregorelo e, stajsko džubrivo. Šta vi mislite o tome? A u posljednje vreme imamo velikih problema sa stajnjakom. Osnovni predlustvo za razvoj poljoprivrede jeste jako stočarstvo. Mi imamo veliki problema u stočarstvu. Mi ne možemo čak da nađemo stajnjak. Znači, potrebne su veze da bi došli do stajnjaka. A nema boljeg, znači, džubrija od stajnjaka koji možemo povećati količinu humusa. Velike probleme imamo i u Vojvodini, i u centralnoj Srbiji. Da nam je humus negde, recimo, između 0,8, čak negde do 1,5, a treba u optimumu da bude negde oko 3%. Samo za povećanje 0,1% humusa, zapravo treba negde oko 30 do 35 tona stajnjak. I mnogi proizvođači koriste, to su paletizovani ovaj, brikete, one male koje uvoze iz Holandije, ali nikada oni ne mogu zameniti stajsko džubrivo i sigurno da u narednom periodu one kompanije, ali postoje znači kompanije, zadruge, kojima je zaokružen ciklus proizvodnje, jedan od direktora zadruge, kad su ga pitali koju najveću korist ima u stočarstvu, on je rekao o stajnjaka. Zašto? Jer taj stajnjak upovećava prinosi ratarskih i, ratarski i voćarskih kultura. Ja jel imam poljoprivredni lanac. E, šta je onda alternativa? Veštačko džubrivo sa više kalijuma? Pazite, veštačko džubrivo nikada ne može da zameni znači, korišćenje stajnjaka, jer zapravo povećanje humusa a, omogućava bolje iskorišćavanje znači, i fosfora kalijuma. Ne vidim razlog da se ne uvede znači plodored u Srbiji. Da, i ako ne može da snađe stajnjak. Obično preporučujemo proizvođačima da idu sa pšenicom ili sa ječmom, čak možda bolje i sa ječmom, koji čisti te parcele znači od korova, da posle toga zasade neku od leguminoznih biljaka, da li je to stočnih graša, grahorica soja, da to u fazi cvetanja znači i starupira i zaoru. Čak neki proizvođači znači seju samo znači leguminozne biljke radi znači povećanja humusa u zemljištu. Obično se u fazi cvetanja istarupiraju te biljke zaoru i to je značajno povećanje humusa u zemljištu. Koliko je značajna dezinfekcija samih sadnica? Kvalitet sadnica je vrlo važan za podizanje savremnih zasada i o tome se mora voditi računa, pre svega u razvijenosti korijenog sistema, da na sadnicama nema nekih problema, pogotovo kada su u pitanju neka, neka bakteriozna obolenja, šta mogu da se unesu i neke štetu kao što su skolitide koje mogu da se prenesu recimo na druge biljke i da dođe suše. Zato je kvalitet sadnog materijala veoma važan znači za dalji razvoj voćarstva. Međutim, nažalost, mi se nismo snašli u proizvodnji sadnog materijala, u proizvodnji voća kod nekih voćnih vrsta. Imamo tehnologije koje se mogu porediti sa razvijenijim voćarskim zemljama Evrope, čak sa najjačim regijama, evo kada je u pitanju proizvodnja jabuke kao što je Južni Tirol ili u proizvodnji trešnje smo dosta omlakli proizvodnji borovnice, ali kad je u pitanju proizvodnja sadnog materijala ovdje imamo velike probleme od nelegalne proizvodnje do proizvodnje nekvalitetnog sadnog materijala. I ja sam predlagao proizvođačima, pogotovo u tom delu dole oko Drenove, da se udruže, da tu proizvodnju izmeste u Vojvodinu gdje ima jako dosta izolacijni prostora. To nije teško, kao što su to uradili u Italiji, da im je glavna proizvodnja sadnog materijala u dolini reke Po, znači u oblasti Emilija i tu je najveća proizvodnja. Dalje, sadni materijal mora biti sortno, ispravni, čista. Često se dešava i to da ne bude. Dakle, obavezno obratiti pažnju da to bude sertifikovani sadni da, materijal. Dakle, sadni materijal, evo vidite šta se desilo kod Maline. Ja sam predlagao da se uradi klonska selekcija kod Maline, da se dođe do predostavnog sadnog materijala i da se polako pozivaju bazni matičnjaci, odakle će se uzimati certifikovani sadni materijal, a ne da se sadnice uzimaju iz proizvodnih zasada i na taj način mi ništa nismo uradili kada je u pitanju savjena tehnologija proizvodnje maline. Mislim da smo čak nazad ali napredovali. Iako je to naš srpski brend da u izvozu iza žita i prađevina u žita odmah bude malina koja je evo sada vidjeli smo u ovoj godini šta se desilo i sa cenom i sa izvozom. Kako se pomeriti sa te točke? Neophodni dogovor znači države, proizvođača, prerađivača i naučnih institucija da sednu i da se dogovore o zajedničkog cilja šta treba uraditi. Ja lično imam predloge šta treba uraditi da bi se malina unaprijedila tehnologija, proizvodnja, također i plasman, ali će nam trebati sigurno jedno, dve, tri godine da to odradimo. Kada smo uradili sve agrotehničke mere, dolazi jedna od najvažnijih, to je sama sanje. Šta možemo reći, reći o sadnji? Kako pravilno pristupiti sadnji? Znači, važno je da, da se sadnja ne obavlja ukoliko su nis, niske temperature, da čim se sadnice donesu iz hladnjače, one moraju biti negdje potopljenja u vodu, da se direktno znači, iz vode vade, da se također u vodi razvoze po samom voćnjaku, da prilikom sadnje se vodi računa o visini spojnog mjesta, Kod jabuke se zna da zavisno od sorte visina spojnog mjesta mora biti od 10 do 20 cm iznad same zemlje. Ta visina spojnog mesta zavisi od sorte. Kod bujnih je znači više to spojno mesto, kod slabobujnih sorti ili spur tipova je negdje na 10 cm, da se izbace sve povređene žile, da se malo skrate i bez obzira da li je jesenja ili prolećna sadnja, znači samo skraćivanje sadnica u cilju formiranja uzgojnog oblika krune se radi znači u proleće, negdje krajem marta i početkom aprila ali ta sadnja se mora obaviti najkasnije znači do 20. aprila pogotovo za koštičaje voćne vrste sve kasnije to je veliki problem kod jabuke može se obaviti sadnja i negdje do početka maja eventual 10. maja ali ništa kasnije, znači mora se voditi računa i tim vremenskim rokovima do kada se mora završiti sadnja. Smo imali problema da sadnice tešnje krenu i kada se posade onda kasnije dolazi, znači do sušenja tih sadnica. Jedan od najvažnijih segmenata također je zaštita sadnica od štetočina. Šta je to što u ovom periodu najviše može da, da prijeti sadnicama i kako se zaštititi? Sigurno da kada sadnice dođu, da ljudi koji se bave zaštom bilja moraju da pregledaju te sadnice. Mislim da je najveći problem predstavlja kad su u pitanju obolenja, recimo bakteriozna, to je bakteriozna plamenjača, kada su u pitanju štetočine, to je krvava vaš ili skolitide. Ako se ustanovi, znači takve sadnice moraju izbaciti ili se napravi rastvor tamo gdje se drže sadnice da bi se uradila neka vrsta preventivne zaštite, ali o tome više treba da obrate pažnju sami ljudi koji se bave zaštitom voća, a imamo u Srbiji jako dobrih eksperata koji se bave zaštitom voća kod prozgovača bolesti štetuči. E, rekli ste e, malo čas da se većina proizvođača, e, bilo da rade na jednom hektaru ili na 30 hektara, konsultuju, e, konsultuju struku. Da li imamo dovoljno stručnjaka koji mogu da, da pokriju e, Srbiju s obzirom da je voćarstvo u ekspanziji sve više i više onih koji kreću u taj posao? Ovo što se desilo u voćarstvu Srbije, sigurno je presudno bilo znanje. Po to znanje se išlo u razvijene voćarske zemlje Evrope. Imali smo zajedničke projekte sa Hrvatskom, gdje smo mogli da idemo u Italiju, u Holandiju, u Nemačku, da vidimo šta je to stavljeno na i donijeli smo odluku da ne treba da primjenjujemo bilo kakvu tehnologiju, nego najsavremeniju. I kada smo krenuli sa podizanjem zasada jabuka, onda smo rekli radit ćemo tako kao što rade u Južnom Tirolu koji je prepoznatljiv u celom svetu. I to se pokazao kao jako dobar model. Da li imamo znanja u poljoprivredi dovoljno? Ja moram da priznam da ga nemamo. Da još uvijek moramo dosta da učimo. I ako samo spomenemo cifru da Holandija jedna izveze iz od poljoprivredno prehranjenih proizvoda preko 91 milijardu dolara, a Srbija oko 4 milijarde dolara. Eto, govorimo o zemlji koja je a, mi je uopšte ba, velika. A Holandija je veličine, veličine Vojvodine. Onda znači da ne možemo, mi stalno kažemo, najveći potencijal Srbije je znanje. Ja se plašim da nije tako. Što se tiče poljoprivrednih potencijala, oni su nesumljivi, ali nikako da dostignemo te Izuzetno kranje kranje su visine. veliki, ja znam, imamo odlične uslove. Kada je u pitanju proizvodnja voća, Znači ako se uporedi sankvalitet plodova, bilo koje voćne vrste. Ne može se uporediti recimo proizvodnja jabuka ili trešnja ili jagoda u ajde kažem, Italiji ili Francuskoj ili Holandiji, naši su dosta, znači plodovi u znači imamo izuzetne agroekološke uslove za proizvodnju. Ali mi imamo jedan mrtav kapital, to je zapravo kanalska mreža, evo samo kad pogledate Vojvodinu koja nije iskorišćena. Ja se u priliku ove godine dosta naputuje. Vidio se u Maroku da prave akumulacije. Holandija je sva po sistemu navodnjavanja. Italija također. Evo sad oblast Emilija, Romanja, svi su kanali znači, očišćeni, sređeni. Svaka parcela je znači, po jedan hektar. Osnovni predustav za razvoj poljoprivrede i samog jeste infrastruktura. A infrastruktura su putevi, elektrifikacija i samo znači, navodnjavanje kažem, emisiju smo posvetili jesenju i sadnje, ali bilo nemoguće da, da se ne dotaknemo i ovih tema, jer činjenica da infrastruktura pravi veliki problem, da se ruralni delovi zemlje uh, ajde da kažemo... Jeste, mi hoćemo da pokrenemo razvoj, vidite, nerazveni područja, da bi mladi ostali. A imamo sa druge strane sada velike proizvodnje sa cenom maline. Kako mi možemo sada da te mlade ljude da ostanu sada u tim delovima tamo, a ostajali su zbog toga što su mogli nešto zarade, tu je morala država nešto da uradi, da li da subvencioniše za 5, 10, 15 euro centi po kilogramu, jer zapravo treba te ljude tamo sačuvati. Ne treba voditi socijalnu politiku, treba voditi jednu razvojnu politiku. Na samom kraju ovog razgovora imate li neku poruku za naše gledalce, pre svega naravno kad je u pitanju jesenja sadnja voća? Savjetujem proizvođačima, pogotovo jabuke, da polako, pošto se veliki zasadi podižu u Rusiji, u Sjevernom Kavkazu, u Maroku također, da polako biraju druge alternativne voćne vrste. Trešnja je deficitarna i bit će veoma interesantna u narednom pregledu. Nemamo dovoljno kruptoplodnih višanja. To su višnje koje idu kao prethlađe. Kao što su Erdi Boteno, Erdi Jubileum, grozdasta. Dunja, vrlo interesantna voćna vrsta. Mnogi neće da podižu zasljede dunje jer se plaše Ervinije. Ali postoje sorte koje pokazuju veliku otpornost kao što je Triumf, Hemus, Asenica. Izuzetno dobre sorte dalje sigurno da kada je u pitanju proizvodnja koštičavih voćnih vrsta kod Breskve polako treba uvoditi one voćne vrste kojih nema ovdje dovoljno. Recimo kineski pljosnati Bresaka nema dovoljno, možemo ih također znači, izvoziti. Interesantne su jezgaste voćne vrste. Kod Lešnika smo su došla uradili, zahvaljujući ulasku kompanije Agri Ser Ferrero, da je urađen jako dobar model razvoja voćne vrste i možda taj model može da posluži i za ra i polako razvoj ostalih voćnih vrsta. Isto savjetujem proizvođačima da polako razmisle o uvođenju znači integralno organske proizvodnje, da sa konvencionalne prelaze integralno organsko. Mi nemamo u Srbiji ni jedan organsku proizvodnju jabuke ne možemo da pro pro prodamo ogromne količine. Ili imamo uzenemarljivo. Tako je rekao mi je jedan od prerađivača da pro, koji proizvodi organski sok i kaše da je prošle godine uvo, uvozio organsku jabuku iz Austrije po 1,20 eura. U principu, je, ja mislim da je duplo, ako je 50 euro centi konvencionalna, bar euro Tako ide je. organska. Tako Od nas je bila negdje oko 20 euro centi prošle godine, a ove godine vidite nije ni 3 euro centi. Čini se kao da se ljudi plaše da se suoče s organskom proizvodnjom i da uđu u, u taj agrobiznis. Nama je tu najveći problem Znači, procedura kako odraditi integralnu i organsku proizvodnju. e to je ono što ste vi pitali znanje. Nemamo još dovoljno znanja kako odraditi integralnu zaštitu, organsku zaštitu. Nije to teško, treba mlade ljude poslati negdje gdje se to radi, da nauče i da se vrate ovdje i da počne sa Jer Mora se znati odgovarajuća procedura za svaku proizvodnju. Profesor Kiseroviću, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam na korisnim savjetima. Hvala i vam. Gledali ste Reč struke. Sa novom temom očekujemo vas i u narednom izdanju, a do tada sve informacije iz oblasti poljoprivrede saznajte na našem portalu agrotv.net.